Imala je današnja utakmica u Osijeku dva lica, dva lica Osijeka i dva lica Cibalije. Vinkovčani su bili daleko opasniji u prvom dijelu. U mrtvoj prigodi Grgić već u četvrtoj minuti, ali kao da se uplašio moćnog Balića iz Beča. Onda Meštrović ubacuje, pa opet Balić mora čupati loptu ispred Grgića. U 12. minuti pogriješio je Neretljak, okršaj Balić, Grgić nadjeluje treći put, srećom po Osijek, Balić je u formi. Vinkovčani su u prvih 20 minuta odigrali više nego u mnogim utakmicama prije ove. Kada je Meštrović ubacio za Križanovića, susret se pretvorio u treniranje Balića za Slaviju. U 24. minuti Bjelica je precizan, ali je Vuka, valjda razmišljajući o estetici, zaboravio pogoditi loptu. Vrlo je neugodan bio Lučić u 34. minuti. Slično, ali preciznije pucao je Beširević, prigoda je to za isticanje vinkovačkog vratara Marića. Drugi je dio otvorila domaća momčad. Mitu ekspeditivno u vatru šalje Vuku, ali on ne uspjeva zahvatiti loptu. U idućoj akciji Vuka imao čistu situaciju, ali ju je i uspio upropastiti. U 54. minuti ubacio Beširević, Vuka napokon uspio zatresti mrežu i Osijeku donijeti 1-0. Stječe se dojam da je Marić imao loptu na ruci, ali mu je ona naprosto proklizila kroz ruke. 30 minuta nije se događalo ništa, a onda je sjevnula akcija opet Beširevića i Bjelice u 84. minuti i to je sahranilo sve nade Cibalije u eventualno izjednačenje. Odigrali su odlično Beširević, Jukić i Bjelica i 3 minute kasnije. A treći osječki pogodak nakon dužeg vremena u sudačkoj nadoknadi postigao Zrilić. Tako je Cibalija praktično kažnjena uvjerljivim porazom zbog propuštenih prigoda, a Osijek s ovih 3-0 potvrdio dominaciju u vrhu prvenstvene ljestvice.